sa srpske strane? No, nema tu ništa, dakle, ja sam, ono što sam ja izgovorio, kao i uvijek, evo, po konačnici pitanje što će biti svih ovih izjava, uvijek to negdje neko skrati i složi u nekakav naslov koji nema veze sa supstancom, prema tome, ono što je ključno i bitno je da i obitelj gospodina Periša, a i cijela hrvatska javnost dobije cjelovitu informaciju, cjelovitu sliku. To ćemo znati kada se svi elementi istraže do kraja. To u ovom trenutku, kao što je poznato u javnosti, cjelinu slike još nema, nažalost. Evo, primat, prvo dnešnju kada se neku vladom padu popularnosti, ali ministar Horvat se došao na listi nepopularnosti. To možda radio? Dobro, HDZ je već godinama voditi računa. Mi smo sada u 7. kalendarskoj godini mandata, dakle startali smo 16., 17., 18., 19., 20., 21., 22. Biti sve ove godine daleko ispred svih drugih političkih stranaka je trend i u konačnici poruka svima da smo mi tu da radimo, da rješavamo probleme, da dižemo hrvatsku ekonomiju, da očuvamo radna mjesta, da razvijamo sve dijelove Hrvatske, a proces obnove je jedan od onih koji mora i treba ići brže i aktivnije. Prema tome, radit ćemo na tome da se i Zagreb i Banovina obnavljaju brže nego što je to bilo do sada.